oče svećenice, dragi Hravinko, dragi Bajeviću, svi pripadnici Hrvatskog vijeća obrane nazočni ovdje, predstavljeni kroz naše generale, kako ratne, tako i djelatne, sve časnike, udruge proistekle iz Domovinskog rata, dragi prijatelju konzule, vaša ekscelencijo, od srca vas pozdravljam kao i sve vas nazočne ovdje koji možete svjedočiti vremenu 91. godine i ono što smo radili zadnje 30 godina. Ovom prigodom čestitam i braniteljima Širokog Brijega. Dan branitelja Širokog Brijega na poseban način, jer ćemo također ga danas slaviti zajedno, a vjerujem vrlo brzo da ćemo možda već naredne godine imati branitelje Mostara u istom danu i Širokog Brijega, pa da onda Polog bude jedno mjesto posebno sjećanja. Tri dana epske priče mi živimo već 30 godina. Na različite načine, kako ono ratno vrijeme, koje je ostalo različite ožiljke na svakoga od nas pojedinačno, ovisi što mu je bila zadaća i zaduženje, tako i sve one koji su planirali možda na drugačiji način eks prostor u kojem smo živjeli. Stotine ovakvih čeličnih vozila tada je zaustavljeno ovdje i to je ta epska priča da imate moć, oružje, željezo, zabrušujuću buku tog 7.5.1991. godine ovdje i s druge strane jedan mali narod koji je to uspio, evo i kroz ovu sliku ježa, na neki način transformirati priču i zato kažem da mi je tu priču i danas živim kao tako. Ja neću pričati o tom vremenu jer onaj ko želi slušati što je točno bilo u ta tri dana, pročita Zdenku u knjigu Zdenka Ćosića ili sve ono što smo kazali ili se govori o Polog. Ali je Polog jedna velika poruka hrvatskom narodu kako tada prije 30 godina možda ne spremi za takve priče, tako i danas. I ono što bi ja želio kazati je otprilike kako povući paralelu ono što smo naučili za 30 godina. Prije svega, jedna snaga zajedništva hrvatskog naroda kroz sve sastavnice tog naroda. I katoličku crkvu, i politiku, i znanost, i sve ono što može činiti jedan narod, mi danas trebamo očuvati kao jednu posebnu vrijednost i sa tim iskustvom koje imamo osmisliti dugoročnu budućnost hrvatskog naroda na prostorima na kojima danas živimo.